Posljednjih godina znamo da Dalmatinska zagora je apsolutni hit. Otkrili su je furešti, otkrili su je i naši stanovnici uz more koji rado onako vikendom dođu u Zagoru, pojedu nešto domaće, malo se provozaju na bicikli i stvarno ugušaju u svemu onome što Dalmatinska zagora može pružiti. Međutim, imamo mi jednu malu općinu u Dalmatinskoj zagori o kojoj se puno ne čuje u medijima, a itekako se u njoj ima šta vidjeti, itekako se u njoj ima šta probati, no prije nego što čujemo koje su to turističke atrakcije, ajmo čuti zašto je Primorski Dolac idealno mjesto za život. Zato što ima sve prednosti urbanog života, a još uvijek živite na čistom zraku, na selu, gdje možete uživati u svim prednostima seoskog života. Ono što me posebno radovalo kad smo došli u Primorski Dolac, prvo na što smo naletili, je bila grupa razdragane dječice. 20 njih za ručice šeta, znači ima pomlatka, ima djece. A zašto su djeca ovdje i zašto su mladi ljudi ostali, čut ćemo upravo od vas. Pa mladi ljudi su ostali upravo zbog toga. Znači, vi možete raditi u bilo kojem gradu koji je blizu Primorskog Dolca, a imate sve prednosti u Dolcu koje možda druga mjesta i nemaju. Imamo besplatan vrtić, imamo sve što je potrebno roditeljima što se tiče osnovne škole, imaju sportsku dvoranu koja im je u neposrednoj blizini, subvencioniran im je i prijevoz srednjoškolcima, studenti imaju subvencije od općine. I mislim da mlade obitelji imaju sve beneficije koje trebaju imati. Ja. Ovo što ste spomenuli da je riješen život svim osnovnoškolcima, srednjoškolcima i studentima jako je važno, međutim ono što je možda još važnije to je da je riješena cijela infrastruktura mjesta, da ljudi imaju sve ono što im je potrebno za lagodan život. Tako je, u biti imamo sve prednosti modernog urbanog života. Riješili smo fantastično odvoz smeća. Znači imamo gospodarenje otpadom koje je najmodernije, koje nemaju ni neki veći gradovi, odvoz sa kućnog praga. Imamo potpuno modernu i jeftiniju, što je najvažnije, LED rasvjetu. I imamo izgrađene nerazvrstane ceste do svake kuće u Primorskom Dolcu. Svaka kuća ima vodovod, svaka kuća ima električnu energiju. Znači sve ono što vam je potrebno da bi normalno živjeli. Ja. Isto tako imamo sve ustanove u biti koje prate taj urbani način života, a to je pošta, to je apoteka, to je dom zdravlja, to je zubarska ambulanta, znači doslovno sve. Čuli smo, a sada se i uvjerili i vidjeli da imate jednu od najljepših dvorana u Dalmatinskoj Zagori. Vidim da se ovdje igraju utakmice, međutim ovdje se i opasno trenira. A koliko se opasno i dobro trenira, govore i vaše medalje. Šta ste vi to sve osvojile? Brzo mi odmah priznajte. A ja sam bila treća u državi za djevojčice i dječake. Ja sam bila dva puta prvakinja Hrvatske. Pa šta je to tako ovdje čudesno da u ovoj dvorani se rađaju sami prvaci? Pa eto, treba vam volja, radi, imamo odlične trenere, odlične uvjete za raditi i eto ga. Kako to da ste se odlučili baš trenirati judo? Pa kad sam bila mala, jedini sport je bio judo i nagovorila sam mamu i tatu da me upišu. I kako to izgleda onda ovdje trenirati i pripremati se za velika natjecanja, osim ovih državnih što ste osvojili, čula sam da ste bili na međunarodnim natjecanjima. Pa jesmo i ovdje trenira se ono savršeno jer nas nema toliko puno i trener se može usredočiti na tebe kao osobu i kao zna za trenirat s tobom i dobro je. Zanimljivo nam je trenirati, super su treneri i sve je super. A sad kad ste rekli da vam je super trenirat, zanima me kako je to živjeti u Primorskom Dolcu. Evo većina ljudi nekako, svi misle da žele pobjeći u grad, u gradu bolje, međutim čini mi se da vam je ovdje jako, jako lijepo. Iskreno neko moje mišljenje je bolje živjeti na selu jer imaš neku tu svoju slobodu i čišće i zraka kao prvo i jednostavno nekako je lakše. Živiš punim plućima, a u gradu si nekako ograničen. Da, u gradu je to ograničenje, znači ne smijemo biti preglasna u selu. U selu se možemo osloboditi. Jedno od mojih pitanja upućeno curama je bila koja je tajna njihovog uspjeha. Kako to da iz jednog ovako malog mjesta imamo tako uspješne sportašice? Pa dobro, općenito judo klub Kaštela je nastao 2011. godine pod vodstvom profesora kineziologije Boška Rozge. Sa radom u Primorskom Dolcu smo počeli prije 6 godina. Na jedan način smo prepoznali jednu sredinu koja obiluje za ovo ovdje podneblje poprilično veći broj djece. I tako već evo ga 6 godina, znači sustavno ovdje imamo oko 35 do 40 članova i stvarno se možemo podići velikim rezultatima. Evo kao što su cure prije mene već kazale, znači imamo nekoliko prvaka države, vice prvaka, medalja. A ono što je ovdje zanimljivo,
ta djeca možda vjerojatno žive za ovakve stvari i prepoznala su to u vidu judo kluba Kaštela da možda nađu nekakav svoj put ka uspjehu u sportu, naravno i škole prije svega. Jel možemo reći da je onda tajni uspjeh naše djece u sportu je baš ovaj dalmatinski krš i ovaj kamen, to nešto s čime se oni rode? Pa je, tako inače naši stari ljudi kažu jeli, da su svi, svi momci cure sa krša, da su to čvrsti ljudi, jaki i vjerojatno postoji velika doza istine u tome. E sada ono što je apsolutno hit posljednjih godina, a to je turizam. Prekrasan krajolik, jako puno toga što se može obići. Pa što se tiče turizma, otišli smo jako, jako daleko. Već imamo preko 20 kuća za odmor sa bazenima i tu smo otišli korak dalje što se tiče infrastrukture. Izgradili smo preko 30 km biciklističkih staza. To je impresivan broj, ali ne samo da smo izgradili biciklističke staze, nego ona ima smisla, ima dušu. A to je da ta biciklistička staza povezuje nekoliko prekrasnih lokacija obnovljenih srednjovjekovnih bunara. I to je nešto što je, to su lokacije koje su u prošlosti bili imale značaja, značile su život za Primorski Dolac jer je to bila voda, a s druge strane u zadnje vrijeme bili su deponije. Znači, bile su potpuno narušeni i sad smo i vratili novi sjaj, a sa biciklističkim stazama to smo sve skupa povezali. Tako da vi kad jednom uđete u Primorski Dolac, jako teško možete izići. Jeste li spremni za ovu navalu turista sad kad vide svi ovi naši gledatelji, kad vide sve ove vaše prirodne ljepote, sve ove vaše bunare, kad vide da mogu sjesti na svoju bicikletu i doći ovdje voziti? Jeste li spremni za toliku navalu ljudi? Pa naših preko 70 OPG-ovaca jedva čekaju sa svojim delicijama, sa domaćim sirom, domaćim pršutom, svim domaćim proizvodima i još na svježem zraku. Mislim da je svaka daljna riječ suvišna. Stara narodna izreka kaže što je selo bez običaja, a običaji su ono što su nam prenijeli naši stari. Pa me zanima kako je to bilo u povijesti Primorskog Dolca, od čega su ovdje ljudi živjeli, čime su se bavili? Primorskom Dolcu su ljudi naselili većina ovih prostora, i ne samo Dolca nego cijele Zagore, u vremenu kad su Turci napali Bosnu. Zbjeg stanovništva iz Bosne naselio ova škrta područja Dalmatinske Zagore, tako i Suhi Dolac, nekada se zvao Suhi, danas je Primorski. Stanovništvo od prvih dana kad je naselilo ove krajeve u kojima su već neki drugi stanovnici živjeli, ali su nažalost preminuli od kuge, naselili su njihova imanja i njihove kuće. Tako su došli naši stari. Živjelo se uvijek od stočarstva, većinom ispaše blaga, stoke sitnog i krupnog zuba. Rijetko je bila koja kuća da nije imala blaga, to jest mi kažemo blago, to su ovce, poneka koza. Svi su imali volove, neke kuće su imale magara, svi su držali svinje, svinje su se u ona vremena kotile, a onda bi se pustale u pašu, nije se držalo na jaslama. Što se tiče poljoprivrede, većina stanovnika Primorskog Dolca živjela je od ječma, i imali smo naziv ječimari, jer ovo škrto polje nije podnosilo pšenicu. Također imali smo jednu malu vrstu kukuruza koji je uspio podnositi sušu. Tu se onda još sija jari grah, takozvani sikiraš, koji je dobar za šećer. Onda slani grah, pa onda bob i tako, te mahunarke uz malo stoke i dosta vinograda. To je bio mukotrpan život, ali je bio život od kojega je Dalmatinska Zagora kao i Primorski Dolac preživljavala. Sve do današnjih dana. Kad smo dolazili ovdje u Primorski Dolac, vidjeli smo prugu i na toj prugu i dan danas vozi i teretni vlak i putnički vlak. Cijela ta priča oko željeznice i vlaka veže se za povijest također. Da, u pravu ste. Pruga je žila kucavica Primorskog Dolca. Ona je majka koja je prehranila i ostavila Dolačane u Dolcu. Izgradnjom pruge za vrijeme Austro-Ugarske, pa sve do današnjih dana, rijetko je koja obitelj da netko nije radio na pruzi. Moj pokojni otac cijeli svoj život proveo kao magaziner na pruzi, radeći na željeznici, živeći od željeznice. Ona nas je ostavila uz željeznicu i ovo naših polja, to je budućnost Primorskog Dolca.
Zatekli smo vas u polju kako sadite kumpire. Nekako živite kao i vaši stari, malo poljoprivrede, malo stočarstva. Pa nastojim zadržati štih staroga života. Volio bi da mi se djeca previše ne odvoje od prirode, a i od Boga. Da ostanemo vezani za ovu zemlju. Jer ako su naši stari mogli 300 godina preživiti u ovim prostorima, bilo bi grubo i glupo da mi danas sa svom tehnikom i modernim načinom života ne možemo iznaći načina da ovdje preživljavamo. Nekoć se oralo sa volovima, evo i vaša obitelj je imala volove i oralo se polje. Danas je to malo modernije, međutim vi i dalje orete ova polja, i dalje imate vinograde, i dalje imate stoku. Pa eto, ja sam zadržao taj način života, jer vi ako ćete raditi polje, onda ste vezani da morate imati svoj džubar ili kupovati umjetno gnjojivo. Ja umjetno gnjojivo ne kupujem, zato držim koze, držim svinje, držim kokoši, da bi mogao nagnjajati svoja polja. Želim zbog svoje djece, ali i svoga zdravlja, zadržati onaj zdravi seoski način života. Bogu hvala, do sada u tom uspjeva. I još mi interesira ovako za kraj ovog malog razgovora, a to je, evo, Primorski Dolac stvarno ima zavidnu infrastrukturu. Imate obnovljene ceste, led rasvjetu. Koliko vam to pomaže u ovom današnjem životu? Razlika života za mladog čovjeka danas u Primorskom Dolcu ili u gradu Splitu ili Kaštelima gotovo da je nema. Ako bismo se malo okrenuli i pogledali svijet oko nas, svi bogati žive na selu, a u gradu je sirotinja. To će doći, vjerujem, u skoroj budućnosti u Primorskom Dolcu. Poznaje se dolačko pivanje, ko u ovce šarerito janje. Poznaje se dolačko pivanje, poznaje se dolačko pivanje, ko u ovce šarerito janje. Čuli smo sada nešto o povijesti Primorskog Dolca i vratimo se sada na stare narodne običaje. Upravo kako bi se sačuvali ti običaji koji su nam prenijeli naši stari, osnovan je KUD Primorski Dolac. Tako je, KUD je osnovan 2008. godine, na inicijativu nas par entuzijasta, ljubitelja u narodnu nošnju, u tradiciju i da sačuvamo običaje našega kraja koji su bili izumrli, tako reći nestali. Nestala je pisma kod naših ovaca na našim poljima i onda smo se odlučili da osnujemo KUD koji već evo 12 godina uspješno funkcionira, pronosi običaje ovoga našog pitomoga kraja, mista. Uz KUD smo vezali i stare i mlade i ljude željne običaja, pisme koji se redovito susrećemo svake subote na našim probama. Isto tako potpunjavamo to sa nastupima diljem Lijepe naše u inozemstvu. Možemo se pohvaliti da smo bili u Europskom parlamentu, predstavljali smo Zagoru, običaje naše Zagore i našega mista. To nam je veliki ponos. A koji su to onda običaji, koji su to stari napjevi? Evo, neke smo imali danas privilegije i čuti. Znači, imamo stare napjeve Ojkavica, Treskavica. Bazirane smo isto tako na predstave. Društvo ima dvije koreografije sa predstavima. Imamo običaje prosidbe mlade na starinski način. Tu smo već bili snimane za HRT. Osvojili smo s tom predstavom prvo mjesto na festivalu svadbi u Pirovcu. Imamo tu i mlade. Mladi isto tako imaju jednu predstavu koju rade dioba braće u stara vremena, a već živa ćaće, kako se braća dilila, bez svađe, bez javnih bilježnika sa susjedima. I ta predstava sad je još nije imala svečanu izvedbu, ali će imati za blagdan Svetog Ante 13.6. premijeru u našem mistu. Ja mislim da ćemo nastojati da održimo našu priredu koja se zove Korijeni u kamenu, koja asocira naše mlade na korijene i život u ovome našem mistu, da ćemo je upravo na ovom lokaciji, na ovim bunarima, da ćemo je tu prvi put izvesti. Moramo odmah reći našim gledateljima, a to da je Sveti Ante zaštitnik vašega mista, da za Svetoga Antu ovdje bude i velika i lipa fešta. Tako je, Sveti Ante je zaštitnik mista 13.6. U selu bude, svaka kuća drži kod sebe još uvijek, dedek pozove svoje prijatelje, svoje goste i tako isto i misto objedini KUD, dužnost KUD-a je da svake godine napravi smotru za taj dan.
to bude subota prije Svetog Ante, ali ove godine je subota Sveti Ante, pa ćemo napraviti točno na Svetog Antu. Tako da su svi već unaprijed, svi su dobrodošli, svi su pozvani i planiramo ogromnu feštu tu na našim bunarima. Ako Bog da sriće i da nas zaobiđe ova korona, ja mislim da ćemo i vola ovdje peći. Ojo vas su ti braća dolačani, sa i maslini moti korona. Sve ovo što smo do sada čuli i vidjeli u ovoj našoj današnjoj priči i te kako je hvale vrijedno, a sad nas još zanimaju planovi za budućnost, a vjerujem da ima jako puno projekata. Pa imamo, izdvojio bih projekt Zaželi, kojim smo već zaposlili 19 žena koje brinu o 96 starijih osoba u Primorskom Dolcu. Izišao je novi natječaj i ja se nadam da ćemo i nastaviti taj program koji je vrlo vrijedan, 3 milijuna kuna, 100% financiran iz Europskog socijalnog fonda. Isto tako, aplicirali smo na mjeri 741 za novi dječji vrtić. Prošli smo. Sad je u tijeku javna nabava i nadam se da ćemo skoro imati novi dječji vrtić u Primorskom Dolcu. Selo dolazak ti me traje, čuvat ćemo